Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Govori vam Dominikanac Frano Parcela. U velikom smo tjedno. Započeo je na cvjetnicu Isusovim svečanim ulaskom u Jeruzalem. Kalendarski smo pak već stigli do sredine tjedna, a još smo liturgijski zapravo tek na početku velikog tjedna. Kao i obično, pripremajući ovu duhovnu misao, poneprije sam pokušao posložiti koncept promišljanja koji želim s vama podijeliti u ovih nekoliko minuta jedna od prvih bilješki koje sam stavio na papir, a ujedno je postala naslov ovog teksta, glasila je Velika srijeda. Zacijelo će pozorni slušatelj odmah primijetiti kako je to liturgijski netočno. Naime, nigdje liturgija ne govori o velikoj srijedi. Današnji dan je svakodnevica, dakle svakdan velikog tjedna. Upravo zbog svoje takozvane neznatnosti i nespektakularnosti, današnji dan ima svoju važnost. Naime, temelji naših života imaju svoje najdublje ujedno odlučujuće uporište u svakodnevici. Nema slavlja, nema svetkovine ili plaktana bez našeg zagrljaja svakodnevice. Jer stvarni, realni život nije slavlje, nego ponajprije dosljednjo, pa ne znam kako to skromno bilo, življenje izazova i zadaća svakog običnog dana. Stoga, da bismo stigli do bilo koje svečanosti i blagdana, proći nam je kroz dolinu svakodnevice, pa ako hoćete i kroz sivilo svakdana. Danas je, kako za židovsku vjesku zajednicu, tako i za nas kršćane, predvečer je Pesaha, Pashe. I upravo stoga je danas poseba dan, koji može postati velika srijeda. Pesah je za glavni židovski blagdan. Sva vjerska slavlja u židovskoj tradiciji imaju neku poveznicu s Pesahom. Načeno se može reći da je to blagdan okupljanja, obiteljskog zajedničarenja i slavlje Božije blagosti, očitovane kroz pasiteljski prolazak Božji. Jednom riječju, Pesah je bio i ostao blagdan oslobođenja. Oslobođenja iz egipatskog robstva i babilonskog sužanstva. Pasalno je slavlje u Isusovo vrijeme bilo protkano i bogatim teološkim značenjem, te je dobilo jedno izrazito esatološko značenje. U pasalnoj noći pobožni su židovi očekivali novi esatološki izlazak iz robstva svake moći, ne samo grijeha. Iščekivao se dolazak Mesije, ponovni pojavak Mojsija i Ilije, zapravo svršetak svijeta. Svaki član zajednice se osjeća oblaktanu Pesaha oslobođenim, spašenim a istog osjećaja u zajednici i kod pojedinaca raste zahvalnost za spasenje i postaje središnjim dijelom pasalnog slavlja. Navedene spasensko povijesne elemente židovske pasve Isus je poznavao, a kao dijete svoga vremena poštivao je kulturne i vjerske običaje svoga naroda. Stoga nas današnje evanđelje posjeća kako se Isus skupa s vanestoricom priprema blagovati svoju posljednju pasalnu večeru. I upravo za vrijeme tog okupljanja, na prvi dan Pesaha, svoje posljednje večere, ustanovio je kršćansko pasalno slavlje, euharistijsku gozbu. To je novi izlazak i ujedno novo oslobođenje, esatološko oslobođenje iz robstva, Pasha Novog Saveza. Tako Pasha postaje spomen Isusove muke, smrti i uskrsnuća, prijelaz iz smrti u uskrsnuće, novi život s Bogom. Sve to možda zvuči jasno, prejasno, a opet tako zahtjevno u prevođenju u našu vjerstničku svakodnevicu. Poštovani slušatelji, Isus kaže u današnjem evanđelju vrijeme moje blizu i mi se nalazimo u predvečerju drame, misterija velikog tjedna. Ovo jesto duše dan u dolini naše liturgijske svakodnevice, ali ujedno je dan uvoda u uskrsno slavlje, odlučujući je, dakle, Veliki je dan, jer kakvi danas, večeras, uđemo u slavlje, sve će to odrediti i naš hod do oslobođenja, pesaha, odnosno svjetla uskrsa. Stoga nam je pripremiti se, otvoriti svoje srce i um, postati bliskima, uronjenima u vrijeme i sadržaje današnjeg dana, kako bi se doista potvrdio kao velika srijeda, iskorak do našeg osobnog pesaha i uskrsne radosti.